ide ili... Uži, normalno. Jutro, a evo, čekamo, vlog. Jutro, gura se, u vas. Odlično. Još da pusti vrijeme, bit će odlično. Ajde, super. Dobro jutro svima. Možemo mi odraditi svoj posao? Može. Dobar posao danas bio, ili još kogod bio? Možete li prići malo, molim vas? Samo malo približiti. Vi ste prvi. Ajde, gospođo, možete vi slobodno. Ej, možeš. Evo ga. Stefanija? Promislio sam. Teško, da. Ako ja falijem, neće građani faliti. Danas će građani izabrati Split i konačnu promjenu grada. Dokinut će stagnaciju grada koja je trajala 8 godina. Idemo prema promjenama, idemo radi boljitka ove dice i svih nas i siguran sam da da će danas biti dan zapamćen po dobru. Čekujete li drugi krug? Vrlo je izvjesno da će biti drugi krug, međutim danas trebamo se koncentrirati na današnji dan, na dobre rezultate u gradskom vijeću, jer gradom ne upravlja samo gradonačelnik, nego kvalitetna, stabilna većina u gradskom vijeću. Ja sam potpuno optimističan i po tom pitanju. Kako ćete provesti nastavak dana? Idemo duje. Idemo na... Marta. Misu. Idemo na dičju misu u 9. Svetoga Frane i onda ćemo se, kao i uvijek, naći sa prijateljima i onda obiteljski ručak. Popodne vjerojatno malo športa ako vrijeme popusti i
To je to. Kada se čekamo stožer? Sigurno će biti sa svojima, moji će u stožeru biti već u ranim poslijepodnevnim satima, ja ću u svakom slučaju biti tijekom večeri u stožeru sa svojim prijateljima koje sam se nagledao za nekoliko mjeseci. Hvala. Hvala vama i ugodan dan i svima vama da vam ne pokisne tehnika i da budete i vi zapravo zadovoljni sa današnjim rezultatima posla. Bog. Hvala. Bog. Ćao.